Iako je povećan broj migranata u općini Hadžići, sigurnosna situacija se kontroliše. To nam je potvrdio načelnik ove općine. No nije da nema problema, naime dešavaju se svakodnevno sitne krađe, no cjelokupno stanovništvo i nije toliko ugroženo. Ono što mještani zahtijevaju i traže jeste barem da se kontroliše kretanje migranata unutar ove općine. A kako se zapravo mještani osjećaju zbog cjelokupne situacije, poslušajmo u nastavku. Mene ništa ne smetaju, jer smo i mi bili 92. ovako slično nešto, a nije bilo ovako. Međutim, ljudi pomažu, a ja kad ih vidim recimo negdje pred granapom ili nešto, ja to dam Marku dvije. Oni se sad za sad ponašaju u nekom skladu tolerancije, bar što se tiče ove opštine ovdje. Ljudi moraju živjeti na kraju krajeva, što tu naše je. Naravno, da pomognemo koliko možemo. Razgovarali smo i sa migrantima koji su nam kazali da imaju dobru komunikaciju sa lokalnim stanovništvom, da su ljudi jako susretljivi i da pomažu kad je god to moguće. U nastavku poslušajmo i njihove izjave. Every person is not the same. Ljudi su ovdje dobri, pomažu nam. Ima onih koji ovdje prave probleme, ali nismo svi isti. Kada neko iz grupe napravi problem, mi se toga stidimo, jer to ne želimo. Ovdje u Ušivku sam 6 dana, želim otići u Blažuj, jer ovdje nema mjesta, spavamo na otvorenom. Odlazim do grada kako bih našao kartice za mobitele. Kako nam je kazao načelnik ove općine, postoji socijalizacija migranata sa lokalnom zajednicom. Da bi sigurnosna situacija se održavala pod kontrolom, tu uveliko pomaže policijska stanica Hadžići. U nastavku poslušajmo i načelnikovu izjavu. Mi još uvijek pomažemo njima da im ovaj boravak kod nas bude što kraći i da oni dođu do svog cilja, a u posljednje vrijeme i oni se malo socijalizuju pa se okreću prema lokalnoj zajednici. Vidim da je neku noć na klizalištu bilo ovih mlađih migranata koji se klizali zajedno sa našim omladincima, da je juče iz njihovog kampa izašlo negdje oko 50 migranata sa vrećama za smeće i maskama i oni su očistili taj cijeli put. Trenutno mještani ostvaruju dobru komunikaciju sa migrantima, tako su nam kazali, no strahuju kako bi se ova situacija mogla dalje odvijati ukoliko dođe do većeg priliva migranata u ovu općinu. Ipak se nadaju da će ovo sve uskoro proći i da će dobro završiti za sve.